Hvala lijepa. Dobro večer, poštovani mediji, poštovani dragi gledatelji. Rezultati iz svih županija sa hrvatskom većinom pokazuju da Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine i stranke okupljene oko Hrvatskog narodnog sabora imaju uvjerljivu pobjedu i ovo je pobjeda hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ne želimo se zamarati drugim brojkama. Mi znamo da smo i ova izborna pravila ušli i ovu izbornu utrku ušli po istim izbornim pravilima i procedurama gdje bošnjački narod može izabrati, odnosno uzurpirati poziciju hrvatskog člana predsjedništva, tako da ja mogu reći da se osjećam kao pobjednica hrvatskog naroda. Ukoliko budu rezultati drugačiji, najveći gubitnik može biti Bosna i Hercegovina.